Evo, cijenjeni gledatelji, čuli smo zanosne zvukove prirode dalekoga Brazila. U skladbi mlade brazilske skladateljice, moram se uvijek konzultirati s papirom, Michel Anješ Magalješ, koja inače zadnjih 7 godina živi u Francuskoj. Iz Francuske je lakše doći do Zagreba nego iz dalekog Brazila, pogotovo u ovo vrijeme koje je nestvarno prekooceanskim putovanjima.